Dobar dan, najdraži gledatelji. Dobrodošli u još jedan shopping video. Trebala sam kupiti neke stvari u DM-u i još neke sitne u ofertisemi, tako da sam vam odlučila snimiti malo DM, zato jer sam vidjela toliko lijepih ideja za božićne poklone. Nevjerojatno. Pratite i gledajte, i cijene sam vam snimila, sve lijepo detaljno koliko sam stigla. I čak za muškarce, za žene i za najmlađe poklone. Tako da nadam se da ćete uživati u ovom videu i da će vam biti opuštajući prije svega i da se zahvalim još jednom za sve nove pratioce i dobrodošli.